Dobar dan svima, zaista mi je drago da smo danas u Puli u Istri, dva velika događaja. Prije svega ovdje iskrene čestitke ravnateljici Opće bolnice Pula, doktorici Krstić, županu, gospodinu Miletiću, svim zdravstvenim djelatnicima Opće bolnice, svima koji su u prošlosti pridonijeli od ideje pa do pripreme projektne dokumentacije, pa do realizacije izgradnje ove moderne zdravstvene ustanove u najvećem gradu Istarske županije, županiju koju sada gravitira ne samo oko 150.000 ljudi koji mogu koristiti zdravstvene usluge ove bolnice, nego brojni turisti tijekom ljeta. Mislim da smo svi dali svoj doprinos, naša vlada podržala njenu realizaciju, otvorena srca i svjesni da je jako bilo važno u tim trenucima da se osiguraju dodatna sredstva kako bi se ovaj sjajan zdravstveni projekt dovršio na vrijeme. Uvjeren sam da će brojni žitelji Istarske županije koristeći zdravstvene usluge ovdje biti zadovoljni ne samo zbog novih prostora, nego zbog predanosti rada i kvalitete medicinske i zdravstvene skrbi koju će liječnici, medicinske sestre, pomoćne osobe i svi ostali ovdje u općoj bolnici Pula pružiti. Također, zadovoljan sam da smo danas bili i na događaju važno za hrvatsku poljoprivredu, za ribarstvo, za šumarstvo. Dani poljoprivrede, zahvaljujem ministrici Vučković na događaju gdje smo rezimirali ključne točke hrvatske poljoprivrede, izazove, sve ono što je bilo dobro, zahvaljujući trudu i radu naših poljoprivrednika i ribara, gdje smo povećali i proizvodnju i povećali produktivnost, izvoz, brojna sredstva koja se ulažu što kroz nacionalna sredstva, što kroz europska sredstva, a u kontekstu globalnog promijenjenog konteksta, to je ova kriza koja iza vrijeme COVID-a, osobno sada na ruskoj agresiji na Ukrajinu, dovela sve nas u situaciju da je u zaradnicu krizu hrana ključna i zato je izrazito važno da našu politiku pametnim ulaganjem u poljoprivredu osiguramo i sigurnost hrane i kvalitetu i naravno opskrbu. Prema tome, zadovoljno sam danas i poljoprivredu i zdravstvo, jedna sjajna kombinacija za brojni drugi projekat rada kojima radimo da život svih naših sugrađana u Istri bude još bolje. Evo, tako imamo. Prije ste se, kad smo kod poljoprivrednika i ribara, prije ste se i dotaknuli plavog dizela, ali kratko samo na predstavljanju. Jučer smo, evo, mi snimali i ribare i ljude koji se bave turističkim turama, ne mogu napuniti, nisu imali 3 dana, evo, plavog dizela, pa možda neko nešto malo o toj situaciji, šta će biti s plavim dizelom? Ministar Filipović je razgovarao sa predstavnicima INA, 90% plavog dizela toči se na INA pumpama, predstavnici INA čine maksimalne napore da dizela bude dovoljno, potražnja tako velika, da čim cisterne dođe, oni praktički prodaju odmah sad taj plavog dizela. Ono što smo mi učinili sa ovim ograničenjem cijene plavog dizela, radimo jedan velik iskorak, nama, ja se jako dobro sjećam, ne tako davno, molili su nas ribari, može li taj plavi dizel umjesto 6 kuna biti 5, može umjesto 5 biti 4, sada smo zbog ove energetske krize došli na situaciju da ga držimo na 8,5 kuna, da ga ne držimo tu, bio bi preko 10,5 kuna. Prema tome, mjere koje je vlada činila u ovom razdobu krize i potpore koje su išle poljoprivrednicima i ribarima, posebno za troškove koje nastaju u ovako izvanrednim okolnostima, su praktički njima omogućile da prežive. To oni znaju, to su oni nama rekli, su oni, kao što danas rekao, da zanima poljoprivrede, vrlo intenzivan i sustavan dijalog s te strane. Mislim da će se gleda opskrba